Samo jedna udarna naziv je iz spomenika koji su svečano otkrili generali Damir Krstičević i Ante Gotovina. I upravo te riječi, one su danas pretvorene u ovu skulpturu koja nas treba sve skupa podsjećati na hrabrost, nepokolebljivost, ustrajnost i prije svega na nesebičnu žrtvu hrvatskih branitelja u Domovinskom ratu. Povijesne i ratne zastave kraj spomenika nosili su sinski alkari, uskoci, članovi Moreške i ostale povijesne postrojbe. Mogu reći toliko da je sukladno svome statusu Splićana, Dalmatinaca, Mediteranaca specifična, ima jedan poseban šarm. A kao Hajdukovac i hrvatski branitelj mogu reći Hajduk nas je znao iznevjeriti, četvrta nikad nije. Živote za domovinu dalo je gotovo 200 paoka, oko 1600 ih je ranjenih i oboljelih. Niz nepobjedivosti 4. gardijske brigade. Mi je pamtimo, ja je pamtim kao njen pripadnik samo po svim akcijama koje smo izvršili u izuzetno teškim uvjetima od 91. godine kada nismo imali ništa, do 95. godine kad smo bili superiorni u odnosu na neprijatelja. Generalu Anti Gotovini svečano je uručena povelja počasnog građanina grada Splita. Obrana je bila dužnost i obveza. Ponosni smo na to razdoblje naših života. Domovinski rat sada pripada povijesti i ostaje čvrst temelj na kojem gradimo modernu demokraciju slobodnih ljudi. Odluku o proglašenju Ante Gotovine počasnim građaninom Splita jednoglasno je donijelo Gradsko vijeće grada Splita u studenom prošle godine kada je general oslobođen.